prisutni u hrvatskom društvu na pragu ulaska u Europsku uniju? Pa prvo ćemo reći sljedeće. Demografska slika u Hrvatskoj prema nama koji se s tim bavimo već popriličan broj godina je katastrofična. Obzirom da je Hrvatska u razdoblju nakon 2001. godine ušla ponovo u tip općeg kretanja stanovništva i izumiranje stanovništva, a to znači da je i negativno prirodno kretanje i prisutna negativna migracijska bilanca. Dakle, to je nešto kad relativno mala populacija uđe u takav tip općeg kretanja stanovništva, što je izuzetno problematično, što je treba izazvati vrlo veliku uzbunu u jednom društvu i gdje se mora pristupiti vrlo jasnoj, planskoj i tako dalje populacijskoj politici. Tako da optimizam koji smo imali s početka 90. godina je praktički nestao i trendovi su čak što više gori nego što smo mi očekivali u našim projekcijama i radovima koje smo pisali početkom 90. godina. Dakle, sve ono što se događalo se izuzetno negativno reflektiralo na opću demografsku sliku i dakle, možemo mirne duše reći da je ona, gotovo bih rekao, tragična. Znači li to da je, može li se reći da je demografska budućnost Hrvatske u stvari vrlo neizvjesna? Dakle, ona je vrlo neizvjesna. Demografska slika u Hrvatskoj se sama po sebi neće popraviti bez ozbiljnije intervencije države. Prema tome, ova vlast ili neka druga vlast treba shvatiti da je to jedno od strateških, ključnih nacionalnih pitanja Hrvatske, ja bih čak rekao pitanja demografskog opstanka Hrvatske i kojeg treba podići na vrlo visoku stratešku razinu i donijeti takvu naprosto odluku. Bez takve odluke sve mjere populacijske politike koje će se provoditi neće dati ozbiljnije rezultate. Dakle, to se mora shvatiti kao strateški nacionalni problem Hrvatske koji je u ovom momentu prisutan. Očit je tu disparitet između onog što je proklamirano, dakle, raznih dokumenata koje su državna tijela poput Sabora usvojili i politike koja se provodi. Koji su to problemi u toj političkoj sferi koji... Pa evo ovako, dakle, postoje, ja bih rekao, dva ozbiljna dokumenta, dakle, jedan... Gle, ali ovo ti je sukladno onom kad smo razgovarali, dakle, alarm. Dobro. A mada, znaš, ne mislim da bi ga ulovio, ali opet... Za svaki slučaj. Možda smo mogli prokomentirati, dakle, to je kao ovaj alarm što se čuje, jel takva je situacija alarmantna, ono. Ajmo, krenimo iz početka. Dobro, od prvog pitanja? Od drugog. Dobro, dakle, postoje dva, ja bih rekao čak i ozbiljna dokumenta koja su vezana za tu problematiku. Jedan je iz 2006. a jedan je iz sredine 90. godina, dakle, koji zapravo razmatraju demografsku obnovu, revitalizaciju, populacijsku politiku Hrvatske i ti dokumenti čak što više i nisu loši, iako oni radikalno ne zadiru u ozbiljnost problematike demografske, nego se zapravo predlažu standardne mjere koje su pokazale kod drugih zemalja da ne mogu dati onakve rezultate kakvi se očekuju. Prema tome, dok se ne donese odluka, dakle, o strateškom značenju tog pitanja, svaka mjera, svaki akt, svaka strategija i tako dalje koja se donese u Saboru neće dati rezultate, s tim da, evo, prvu ovu iz sredine 90. godina sam ja osobno branio u Saboru i taj cijeli, dakle, nacionalni koncept, dakle, demografske obnove Hrvatske je prihvaćen konsenzusom, dakle, niko u Saboru nije bio protiv. Međutim, on nije zaživio, a nije zaživio za toga što se ne smatra ta problematika toliko ozbiljnom, jel, kao što su neki drugi problemi u državi i zato što se između ostalog naši stavovi razlikuju od klasičnih, dakle, stavova ekonomista koji smatraju da je ulaganje u demografsku obnovu zemlje zapravo pitanje nekakvih socijalnih ulaganja koje ne donose izravno profit i tako dalje, ali je to strateško ulaganje u budućnost Hrvatske. Jel? Dakle, mi se moramo, dakle, jako zapitati da li između ostalog ta budućnost postoji s obzirom na demografske pokazatelje koji su trenutno u Hrvatskoj i s obzirom na strukturu, dakle, ukupnog stanovništva Hrvatske. Prema tome, mi možemo donijeti stotine dokumenata. Dakle, neće se oni bitno razlikovati od dokumenata koje donosi, ne znam, Francuska, Švedska i tako dalje, jel? Ali ako to ne shvatimo kao, ponovit ću 100 puta to, dakle, kao strateško, dakle, pitanje ove zemlje, dotle te mjere neće između ostalog u praksi niti zaživjeti. To znači Hrvatska se može za
10 godina svesti na 3,5 milijuna stanovnika? Pa Hrvatska će se svesti na 3,5 milijuna stanovnika sasvim sigurno ukoliko neće biti ozbiljnih, dakle, migracija stanovništva. Prema ovim trendovima, s obzirom na domicilno stanovništvo, Hrvatska bi mogla imati 3,5 milijuna stanovnika, ali mi ne znamo zapravo kakva će biti migracija. Hrvatska može imati zapravo možda i 4,5 milijuna stanovnika, ali niti jednoj zemlji nije sasvim svejedno koje će to stanovništvo ući u tu zemlju, jel, kakva će biti razina supstitucije stanovništva i sve zemlje to planiraju. Dakle, mi danas kad gledamo recimo Europsku uniju, pa mi možemo demografiju reći da zapravo u Europskoj uniji nema slobodnih migracija, imate samo migracija radne snage, jer niko od nas ne može uzeti kofer i reći ja idem sad živjeti u London. Dakle, vi možete tamo živjeti 3 mjeseca kao turista, nakon toga, dakle, trebate prijaviti prebivalište, a za prijavu prebivališta trebate imati i radni odnos, ali trebate imati riješeno stambeno pitanje. Dakle, na taj način se brane zemlje Europske unije od useljavanja stanovništva, a inače se cijela Europska unija zapravo boji useljenika, prognanika, izbjeglica i tako dalje, i svaka zemlja ozbiljnija koja planira iole svoj nekakav, uvjetno rečeno, koja donosi nekakav svoj strateški plan razvoja, dakle, vodi računa o tome, osim Hrvatske. Jel? I to je jedna stvar. Druga stvar, stanovništvo je temelj svih planiranja. Dakle, i gospodarskih, i planiranja razvoja znanosti, planiranja razvoja školstva, i radne snage i tako dalje, jer je stanovništvo zapravo dakle, temelj svih funkcija u, uvjetno rečeno, nacionalnom prostoru. 20 godina postojanja Hrvatske države i demografski trendovi. Da li se, kakva je situacija s kraja 80-ih, odnosno početka 90-ih i danas? Pa mi smo negdje, dakle, krajem 80-ih godina imali još kako tako relativno dobru, dakle, demografsku sliku, jer je natalitet bio iznad mortaliteta, iako nije ni tad bila dakle, odgovarajuća reprodukcija stanovništva za obnovu stanovništva, jel? Ali smo imali ipak, dakle, nekakve pozitivne pokazatelje. Početkom 90. godine došla je agresija na Hrvatsku, jel? Ta agresija na Hrvatsku je još dodatno polomila sve demografske trendove i usmjerila još dodatno, jel, tu demografsku sliku u negativnom smjeru, uključujući, dakle, sve procese i sve demografske pokazatelje. I kad se gleda recimo na to razdoblje i uspoređuje razdoblje, dakle, 90. godina i kraja 80. godina, mi vidimo da je tu prva prijelomnica nastala, jel? I da je bilo potpuno jasno, i mi smo tad radili određene projekcije, objavljivali knjige i tako dalje, radove koji su bili vezani za to i najavljivali smo negativnu demografsku sliku, međutim nismo tad predvidjeli da će ona biti tolike razine negativnosti kao što je pokazao popis 2011. godine. I mi se sad možemo pravdati činjenicom da je u popisu 2011. i 2001. godine promijenjena definicija ukupnog ili stalnog stanovništva. Ali to zapravo bitno ne čini demografsku sliku Hrvatske pozitivnom, zato što su svi procesi negativni. Zato što je ukupna starost hrvatske populacije na pragu vrlo duboke starosti. To je najgori mogući demografski tip starosti iz koje ne može ništa derivirati dobro. Jel? Ne možete vi osigurati reprodukciju stanovništva iz takve strukture, dobno-spolnog sastava stanovništva. To je naprosto utopija. Dakle, Hrvatska bi već sad morala između ostalog planirati, dakle, ukoliko će nam biti jasno da se ne može klasičnom reprodukcijom i populacijskom politikom koja utječe na natalitet ništa napraviti, da se između ostalog planira useljavanje stanovništva. Jer prepustiti, dakle, taj proces, dakle, neplanskim, procesima, može nas dovesti u situaciju da Hrvatska doživi klasičnu supstituciju stanovništva koju vi kasnije ne možete kontrolirati. Ta supstitucija stanovništva više onda nije samo demografski problem, nego postoji i društveni, i politički, i kulturni, i pitanje, dakle, hrvatskog identiteta i tako dalje, jel? I kad vi gledate sve zemlje, koliko god one liberalne bile, demokratske, jel, s ljudskim pravima, ovim onim, jel? Dakle, sve su zemlje zapravo u demografskim politikama izuzetno konzervativne i štite i vlastito stanovništvo i ono što je bitno naglasiti, štite vlastiti prostor. To je jedan od samih temelja uopće konstitucije države i društva. Apsolutno. To je pitanje društvenog ugovora. Zašto smo tu? Zašto uopće na tom prostoru egzistiramo? Jel? I sad gledajte, ali 3 su odrednice geografske identifikacije, jel, svake zemlje. Jedno su granice, drugo je stanovništvo i treće je ukupni teritorij. Sad vi kad gledate, sve tri temeljne odrednice koje čini jedan temelj identiteta jednog prostora, jedne države i tako dalje, jedne nacije, u Hrvatskoj nisu definirane. Dakle, mi nemamo definirane granice praktički sa svim susjedima osim s Mađarskom.
Dakle, pitanje granice sa Slovenijom, sa Crnogorom, sa Bosnom, sa, ne znam, sa Srbijom nije riješeno. Dakle, pitanje, ne znam, morskih, dakle, odnosno morskih pojaseva, bolje rečeno, prema Italiji, isto tako nije riješeno. Dakle, drugo, mi ne znamo koliki je naš ukupni teritorij. Jel? Jer mi nismo površinu akvatorija priključili našem ukupnom teritoriju državnom, jel? I treće, ne znamo koliki nam je ukupni broj stanovništva. Zašto? Zato što Hrvatska nema takozvani registar stanovništva. Nema registar stanovništva i nema registar teritorijalnih jedinica. Da mi u svakom momentu u Hrvatskoj znamo koliko određena teritorijalna jedinica, bez obzira na njezinu razinu, ima stanovnika. Dakle, a taj registar stanovništva je temelj također svih planiranja, jel? I gospodarskih i političkih i pitanje i planiranje biračkog popisa, odnosno korigiranje biračkog popisa i tako dalje, jel? Prema tome, mora se dakle znati da ukoliko mi ne postavimo u državi registar stanovništva, sve ove priče oko usklađivanja biračkog popisa i popisa stanovništva neće biti tako jednostavne. Što znači da je naša trenutačna popudbina u tu zajednicu naroda prilično problematična sa administrativnog aspekta. Tako je, formalnog administrativnog aspekta je problematična. Ako se još tome dodaju, jel, stavovi, recimo, ne znam, zapadne Europe, da smo mi nekakav zapadni Balkan ili dio Balkana i tako dalje, mi ulazimo u tu Europu sa pretpostavkama ili predrasudama, jel, Europske unije kao jednom prostoru koji je politički nestabilan, neorganiziran, u kojem se događaju uvijek nekakve frke i tako dalje, jel? A u geografskom smislu, jel, s obzirom da sam ja geograf po osnovnoj struci, dakle, to je potpuno jasno da je to dio Srednje Europe koja se proteže, ono što se nekad zvalo u bivšoj državi, od Baltika do Jadrana, i to je ta Srednja Europa koja na neki način je sjede sa zapadne strane su Engleska, Francuska, Italija, Španjolska i tako dalje, a s druge strane su, jel, istočnoeuropske zemlje. A u toj sredini je jasno ko se nalazi. Nalazi se obje Njemačke, nalazi se Austrija, nalazi se Hrvatska. I to je ta poveznica koja nas u prostornom smislu identificira i koja je i u svojoj literaturi geografskoj vrlo jasna. Samo što se nama politički pojmovi kao što je Zapadni Balkan ili Balkan općenito nameću, i to se točno zna od strane koga, jel? S tim da se ne respektira apsolutno ništa od onog što je napisano o regionalizaciji cijelog tog prostora. Dakle, mi smo Srednja Europa, jel, koja je u toj osnovi ili osnovici Srednje Europe od Baltika do Jadrana, gdje smo mi dio, gdje mi imamo jednu mediteransku fasadu koja je jedna od najljepših Mediterana uopće u svijetu, jer se nalazi u Apnenciju i Dolomitu, jel? I to je naša identifikacija. I na koncu taj dio što mi baštinimo, da tako kažemo, tu jadransku istočnu obalu, je naš bio problem u povijesti, jer su na tu obalu svi htjeli izaći. I uvijek će htjeti izaći u budućnosti, a to je dio našeg prostornog i nacionalnog hrvatskog identiteta. To nije nikakav Zapadni Balkan, jer je način života vezan za Balkan sasvim nešto drugo, jel? Prije svega je to politički pojam, a gdje se nalazi, dakle, planina Balkan po kojem je poluotok dobio ime, mi znamo, nalazi se u Bugarskoj, jel? Dakle, vrlo, vrlo, jel, daleko od ovih naših prostora, od načina života našeg koji je primarno mediteransko, panonski i tako dalje. Čak se nalazimo mi, zaboravio sam spomenuti da u toj Srednjoj Europi naravno i Slovenija, jel? Gdje se mi nalazimo čak i na rubu takozvanog alpskog životnog prostora ili životnog kruga koji je vrlo uređen i tako dalje, jel? I ono što je izuzetno bitno, što mi nikad ne smijemo ispustiti iz vida i uvijek trebamo naglašavati na diplomatskoj, političkoj i ostaloj razini, da imamo tu jednu izvanrednu, jel, dakle, mediteransku fasadu koja je zapravo naša budućnost. Što je prostor u definiciji, dakle, što je prostor u definiciji nacionalnog identiteta? Dakle, prostor je u definiciji nacionalnog identiteta temelj ili osnova tog identiteta. Dakle, nije osnova tog identiteta isključivo ono što nam sociolozi nameću, društvo ili nekakva, jel, politička nekakva priča ili, recimo, ne znam, čak nacionalna priča. Dakle, prostor je temelj identiteta. Prema tome, hrvatski identitet između ostalog izvire iz njezinih regija, iz načina života njezinih regija, iz karakteristika njezinih regija i tako dalje, i skup tih načina života, dakle, pojedinih hrvatskih regija čini ukupni, dakle, hrvatski identitet. Prema tome, Hrvatska ima svoj, dakle, nacionalni, državni, politički i tako dalje prostor iz kojeg, dakle, izlazi i identitet i svi oni identiteti koji su u sferi, recimo, nekakvog političkog definiranja, sociološkog definiranja i tako dalje, su derivacija tog prostornog identiteta. Prema tome, mi nikad ne smijemo napustiti taj prostorni identitet, pogotovo što je on, dakle, što se tiče Hrvatske i u usporedbi sa ostalim prostornim identitetom Europe, izuzetno bitan. Jer kako god, dakle, nas i gdje nas smještali, dakle, takvu jadransku fasadu ipak nema niti jedna zemlja europska.
postoji primjerice američki identitet. Tako je. Neosporno postoji. Ali u kontekstu ovog što ste rekli, postoji li evropski identitet? Pa gledajte, europski identitet u tom smislu kao američki ne postoji. Dakle, vi nikad nećete čuti od nekog Evropljanina da kaže ili završi svoju priču i političku i tako dalje, neka Bog čuva Europu, jel, što završavaju Amerikanci. Nego, kako se zove, Europa je zapravo skup identiteta, dakle, lokalnih, dakle, regionalnih, nacionalnih i tako dalje. I to je u Europi kao jedan mozaik. Dakle, ta razlika identiteta između Amerike i Europe je vrlo naglašena. Jel? S tim da taj dio priče koji se zovu između ostalog nacionalne države ili nacionalni prostori neće se izbrisati u tom smislu, jel, kad Europa postane Unija, jel, u cijelosti, kad se taj prostor zaokruži, nego će to biti zapravo bogatstvo Europe. I mi ne smijemo bježati od te identifikacije koja je naša, dakle izvorna, koja čini dio našeg unutrašnjeg bogatstva, jel, i na koncu čini dio bogatstva Europe. Bilo kakav prelazak s toga na nekakav univerzalni, jedinstveni, dakle, identitet europski i tako dalje, jel, će nas odvesti vrlo blizu nekakvog identitetu bivše države, koji je također htio biti uspostavljen kroz jednu, zapravo, ako baš hoćete, i naciju, jel, kroz to da se stanovništvo izjašnjavaju kao Jugoslaveni i tako dalje. To je zapravo neuspjela priča, vrlo slično onoj priči što je na koncu doživjela i Amerika, jel, pardon, ne Amerika nego Njemačka, oko tog dakle, pojma multikulturalizma, jel, i tako dalje, koji u principu, jel, nije niti tamo uspio, niti će negdje drugdje uspjeti, ali dakle, kako se zove, poništavanje tog, dakle, nacionalnog prostornog identiteta nikad neće, dakle, dovesti dobrome. Jel, to je dio našeg bogatstva, dio našeg načina života, političkog rada i svega ostalog, ali to je vrijednost. Ali to je i specifična evropska kategorija, vjerojatno. Jer, evo, sami ste rekli, dakle, Amerika je nizom povijesnih okolnosti se to tako desilo. Tako je, tako se posložilo u tom prostoru, tako. Jer vi Kao Australija je također konstrukt jedan, ali konstrukt od... Ali se isto tako, dakle, formira se taj australski identitet, jel, dakle, sasvim drugačije. Dakle, to se najbolje vidi zapravo danas, jel, u sredini europskog prvenstva, jel, dakle, kako se ti identiteti čuvaju, kako se izražavaju i kakav je ponos, dakle, svih, dakle, navijača koji dolaze između ostalo kao predstavnici svoje reprezentacije, svoje zemlje i tako dalje, i to je vrijednost. Dakle, vi ne možete tu vrijednost nekakvim političkim mjerama i tako dalje ili nekakvim drugačijim organizacijom prostora naprosto izbrisati. On postoji, to je vrijednost. Dakle, Francuzi su jako ponosni što su Francuzi, jel, Englezi su jako ponosni što su Englezi, i mi bi trebali biti isto tako jako ponosni zato što smo Hrvati. Kako da definiram pitanje oko ove historijske geografije? Dakle, što u tom kontekstu znači, recimo, historijsko-geografska istraživanja, jel? Sad gledajte, dakle, kad se, dakle, mi imamo jedan taj kolegi koji eto, ja predajem na studiju, koji se zove historijska geografija, u pravilu predajem historijsku geografiju Hrvatske, posebno razdoblje nakon 90. godine, koje je politički osjetljivo, dakle, tu je bila agresija na Hrvatsku, još uvijek je to pitanje, ne znam, rasprave i optužbi na Haškom sudu i tako dalje, jel? Međutim, o tom razdoblju treba progovoriti na, kako se zove, znanstvenoj i naravno i studijskoj razini. Ne može biti to samo u području političke kalkulacije i tako dalje, jel? Ta historijska geografija, između ostalog, kao kolegi ima zadatak da progovori posebno, dakle, mladoj generaciji koja vrlo malo zna o tome, što se stvarno događalo u ovoj zemlji, jel? Jer i ta zbivanja, dakle, početkom 90. godina, jel, koliko god oni nama htjeli dokazati da ona nisu bili posebne. Dakle, to su bila zbivanja koja su bila izuzetno bitna, koja su potpuno promijenila ovaj prostor, koja su promijenila između ostalog i političke i ostale predodžbe u tom prostoru, koja su bila za nas slavna, jel, kako god to tvrdili drugi, i to treba između ostalog ući dio identiteta ove zemlje i ovog naroda, jel, a ne da se to svakom nekakvom, ne znam, raspravom, presudom i tako dalje negira. I zato mi između ostalog raspravljamo na tom kolegiju o tome, dakle, što se kako se zove, zbivalo, je li to bio građanski rat ili je Hrvatska napadnuta. Jel? Prema tome mi čak i možemo raspravljati o tome oko jednoj fazi, dakle, građanskog rata, ali onog momenta dok je Hrvatska priznata početkom, dakle, 92. godine,
dakle priznata je sa svojom vojskom, diplomacijom, policijom i tako dalje. Sve oružane jedinice, snage koje su nalaze se na teritoriju Hrvatske se smatraju po međunarodnom pravom, dakle, okupacijske i moraju napustiti tu zemlju. Prema tome nemamo kaj razgovarati o tome i te mlađe generacije moraju o tome znati. Dakle, ja smatram da je to dio građenja, daljnjeg građenja dakle, našeg hrvatskog identiteta i isto tako smatram da je to bilo razdoblje koje čini bogatstvo tog identiteta. Dobro, ja mislim. Koliko piše minuta? Piše 20, daj da imamo bar 23. 20 minuta imamo razgovora. Dobro, ja bih sad samo htio reći možda još, dakle, pri kraju, što se može očekivati u ovoj zemlji. Dakle, da li se može očekivati nastavak izumiranja stanovništva ili se može očekivati, dakle, nastavak izumiranja stanovništva ili supstitucija ili, dakle, moguća revitalizacija stanovništva. Dakle, to je ključno pitanje. Hrvatska je sad stvarno na toj razdjelnici kad se mora, dakle, donijeti nekakva strateška odluka kojim smjerom u tom smislu ići. Ukoliko se ništa ne napravi, Hrvatska će krenuti prema izumiranju, i kad jedan prostor izumire i iz njega stanovništvo nestaje, naprosto s obzirom na okruženje u taj prostor ulaze drugi. Dakle, u taj prostor ulaze drugi, to ne može biti proces koji je stihijski i tako dalje, mora biti planski, organiziran i tako dalje, kao što je to u svim uređenim, dakle, i demokratskim zemljama. Dakle, ili ćemo ići prema, dakle, klasičnoj varijanti revitalizacije stanovništva koja se može dogoditi, dakle, domicilnom populacijom, dakle, stalnim stanovništvom u Hrvatskoj, ili se može dogoditi nekom populacijom koja će u Hrvatsku useliti. Sad, to opet nije pitanje, dakle, to je opet ključno pitanje, koja bi to populacija mogla biti koja će se useliti. Dakle, ja koji se bavim s tim zastupam varijantu, da je, dakle, u toj varijanti najbolje revitalizirati imigracijskom varijantom domicilno stanovništvo kroz dijasporu. Dakle, dijaspora je također naše bogatstvo, dakle, mi se toga apsolutno ne smijemo odreći kao što je bogatstvo Irske, Izraela i tako dalje, i smatram da ta se dijaspora mora između ostalog više uključiti i društveni, pa ako baš hoćete i politički život Hrvatske, da gospodarski ne govorim, i da je ona jedan od osnova, budućeg razvoja Hrvatske. Kad vi uspoređujete Hrvatsku i Irsku, koja otprilike imaju negdje isti broj stanovnika, vi vidite između ostalog što se u demografskom smislu događa u Irskoj. Negdje do početka 90. godina te su zemlje imale slične trendove. Međutim, dakle, Irska se približila i ušla u prirodni pad stanovništva. Međutim, danas Irska ima, dakle, rast ukupnog stanovništva, ima prirodni prirast pozitivan, dakle, natalitet veći od mortaliteta, ukupno stanovništvo se pomlađuje i tako dalje. Prema tome, Irska nam pokazuje, dakle, kao model da je to moguće. Samo je pitanje naše odluke. Tu sad treba postaviti još jedno pitanje, Kome je namijenjen ovakav, dakle, kvalitetan mediteransko i jadranski prostor? Kome? Kojem stanovništvu? Je li nekom, dakle, fiktivnim budućem stanovništvu koje će preseljavati na toplo more, na taj kvalitetni Mediteran, ili će nam između ostalog bitni da tu opstane stanovništvo koje je, dakle, stoljećima, dakle, bilo. Dakle, to nikom ne bi bilo svejedno. A nama se čini, dakle, da je to svejedno. Ja ne vidim u današnjoj situaciji da se išta po tom pitanju ozbiljnije zbiva. Mi ulazimo i u izumiranje, pomalo i u supstituciju stanovništva, a da se nijedna strateška mjera ne donosi. Osim toga, ja sam uspoređivao i radio analize kad bi između ostalog donijeli određene mjere koje bi izravno utjecale između ostalog na reprodukciju stanovništva i povećanje nataliteta, a one su primarno financijske, o tome razmišlja i Njemačka i Francuska i tako dalje, jer su standardne mjere se pokazale kao dugoročne, koje između ostalog ne mogu dati ključne rezultate, da bi to otprilike ulaganja u takvu strateški demografski razvoj Hrvatske iznosile negdje otprilike 3,5% ukupnog državnog proračuna. I sad kad vi usporedite, dakle 3,5% ukupnog državnog proračuna sa nekim ulaganjima koja su išla u neke druge djelatnosti ili u neku drugu infrastrukturu u državi, onda vi vidite, dakle, da su potrošena sredstva na nešto drugo što ne osigurava, dakle, opstanak, da tako kažemo, hrvatske populacije, a za to je opet potrebna strateška odluka. Dakle, nisu to tako velika sredstva koja su nemoguća, a kad bi analizirali koliko godišnje nestaje iz državnog proračuna u različite kanale, da ne veli tako dalje, privatne džepove i tako dalje, vi bi vidjeli da u Hrvatskoj kroz to nestaje i demografska budućnost Hrvatske i, ako hoćete, temelj razvoja svakog društva, to je školstvo i znanost. Dobro, ja mislim da smo u ovim prethodnim pitanjima odgovorili na pitanje koje nas demografski trendovi očekuju, a jedino da bi još bilo zanimljivo reći šta to znači na globalnom planu za Europu. Dakle, evidentno se sad suočavamo sa ekspanzijom
država poput Kine? Evo, meni je super kad ste postavili to pitanje, pa to vam je tipično, dakle sve ovo što smo govorili vam je tipično za Kinu, jel? I sad gledajte šta se događa, dakle ko postaju svjetske sile? Kina, Indija, Brazil. Zašto? Ne zato što imaju razvijenu demokraciju, ne zato što su u sustavu MMF-a, korporacija, financije i tako dalje, nego njihova moć izvire iz vrijednosti prostora i vrijednosti stanovništva. To su površinom najveće zemlje i stanovništvom najbrojnije. Dakle, to je nova snaga. I sad gledajte, tu moram spomenuti jednu stvar. Dakle, prije otprilike godinu i pol, 2 godine i tako dalje u ovu zemlju, dakle tu koju sad opisujemo, koja se zove Hrvatska, sletio je, dakle, predsjednik Kine sa pola svoje vlade. Dakle, očito su htjeli nešto. Mi nismo znali zašto oni dolaze. Zamislite da dođe jedan od najmoćnijih ljudi u svijetu, dođe u tako malu zemlju. Dakle, sletili su zato, dakle, sletili su u Hrvatsku i Francusku, dakle, logika nam odmah nameće zašto. Dakle, zbog luka. Da se između ostalo kroz, dakle, hrvatske ili francuske luke ulazi njihova roba u Europu. Jel? I sad, dakle, mi smo mogli postati čak i partner te Kine uz uvjet da se dogovori točno, jel, da nema emigracije, tako da se ne govorimo o tome dalje. Jel? I sad, što se kasnije događa? Propada Grčka, jel, trese se euro, Europska unija traži od te Kine, dakle, otkup obveznica, europskih obveznica. A Kina nameće između ostalog na svjetskoj razini, traži novu nadvalutu, da to ne bude dolar, nego to bude neka druga nadvaluta. I dakle sad Europska unija se obraća, dakle, Kini. Vidite kako reagiraju Merkel prema Kini, kako reagira Putin, tako dalje, svi ovi iz Europske, a Kina nama nudi partnerstvo. Mi to odbijamo zato što vrlo vjerojatno nekog činovnika iz Europske unije nazove, veli, mičite se od Kine. I sad se vi zamislite, dakle, Europa se drma zbog Grčke, jel, traži otkup, dakle, obveznica europskih od Kine i njezinog partnera u Europi koji se zove Hrvatska, jel? Sad zamislite te apsurde koje mi ne znamo iskoristiti između ostalog iz našeg strateškog prostora, jel, kojeg mi imamo i položaja i tako dalje, jel? I sad, naravno da ta Kina, dakle, taj Brazil, jel, postaju, jel, dakle, sile, svjetske sile. Izvan tih korporacijskih MMS sustava i tako dalje, svjetske banke i tako dalje, jel? Jer kad vi gledate, recimo, otkud Kini novac? Je li to novac, ne znam, svjetske banke, MMF-a? Dakle, Kina stvara potpuno novi vrijednost u jednom potpuno drugačijem sustavu nego što se nama, jel, ovdje nameće u Hrvatskoj. Za kraj bi još postoje jedno pitanje koje mi se čini neobično zanimljivim. Naime, o čemu se radi? Nekako mi se čini da smo izgubili Jadran baš kao prostor. Na način da nedavno sam slušao akademika Rudolfa koji je vrlo razložno govorio, pa ljudi moji, mi smo 80. godina govorili o jadranskoj orijentaciji. Početak Hrvatske države je postojalo ministarstvo prometa, pomorstva i slično. I sad gledam 20 godina nakon toga, mislim, u Jadranu se govori samo u nekakvom turističkom kontekstu. Mi smo zemlja koja je napustila brodogradnju. Sve temeljne djelatnosti koja su bile na Jadranu i na obali, sve temeljne, i to je ono pitanje koje se da, kome je to namijenjen taj prostor? Sad, ako je taj prostor namijenjen za turizam, jel, turizam za koje stanovništvo i tako dalje, naravno na tom prostoru, ako je on namijenjen za turizam uvjetno rečeno nekakvom prostornom planu Europske unije za koji još ne znamo kakav je, ali sasvim sigurno sam uvjeren da postoji, naravno da u tom prostoru ne smije biti ni brodogradnje, ni industrije, ni bilo čega, jel, on mora biti sačuvan, jel? Ali ako vi čuvate taj prostor bez ozbiljnih i temeljnih djelatnosti tog prostora, naravno da stanovništvo iz tog prostora nestaje. I to je to ključno pitanje koje mene muči u toj cijeloj priči, a ta jadranska orijentacija je apsolutno morala je biti strateška orijentacija Hrvatske i ne samo strateška orijentacija Hrvatske, nego kao što vidimo strateška orijentacija Srednje Europe, dakle Njemačke, Austrije i tako dalje i Mađarske, jel? I na koncu, evo vidite, strateška između ostalog orijentacija jedne svjetske sile kao što se zove Kina. I tu mi ne znamo iskoristiti, dakle, ili ne znamo ili ne smijemo. To je sad ključno pitanje koje se postavlja, a odluke politike, dakle, koja će biti vezana za to će nam vrlo brzo pokazati da li ne smijemo. Dobro, ja mislim da smo sve